Cijenjeni gledatelji Max Sporta, dobar vam večer i prije svega sretan dan pobjede domovinske zahvalnosti i dan hrvatskih branitelja. Vrijeme je da zaključimo ovaj olujni HNL vikenda. Šećer smo sačuvali za kraj. Dobrodošli na Rujevicu, na derbi Istre i Kvarnera u sklopu trećega kola Supersport Hrvatske nogometne lige. Alešić umjesto Radeljića i Smolčić umjesto Vejge. Sve ostalo isto kao protiv kosovskih Dukađina koji su dobili pola tuceta u svoju mrežu. A predvodi napad Rijeke, novi junak domaćih navijača, trostruki strjelac protiv Dukađina, Frano Ivanović. Glavni sudac je Dario Bel, Osjećanin, 35-godišnjak, 87. utakmica u HNL-u za njega. Pomažu mu Goran Pataki i Dejan Vuković, četvrti sudac je gospodin Dadić. A u VAR sobi vidimo Frana Jovića i njegovog pomoćnika Antu Čuljka. Mislav Karoglan je napravio određene promjene. Tri su stopera, bit će ih pet u liniji ako im dodajemo Hujbera i Daglasa. Sredina Petrusenko, Nebila i Čujić. Iznenađujući start Lorenzo Travalja i potom uz njega jasno i Ante Erceg kao udarna igla Istre. Majstorović. Čalušić je predao do Marešića. Marešić je pogriješio. Velika prilika za Rijeku, 1-0. Franjo Ivanović, ovo je njegov tjedan, 1-0 vode Riječani. Sada kažnjavati prostor koji im ostavljaju gosti. Janković. Janković! Uf, blizu. Malo pokraj vrata. Janković. Odlično u prostor za Fruka. Fruk prema Ivanoviću. Ivanović je primio. Ivanović leđima prema golu i dalje čuva loptu. Pašalić zapucao. Pa možemo slobodno reći zicera na vrh legendarnog Rujevičkog kaveza. Ostaje 1-0, ali pljesak i domaćih navijača i klupe. Rijeka u dobrom ritmu. Petrusenko u gužvi. Čupa malo živce svom stručnom stožeru jer preuzima rizik. A Majkić će ispucati loptu visoko u zrak. Slijedi nam zračni duel. Selahić će uzeti svaku ničiju loptu. A sada će i potencijalno zapucati prema golu. Selahić 2-0. 44. minuta, udvostručila je prednost Rijeka, precizno je ciljao Lindon Selahi. Još naravno na mnogo posla ovdje i ovo je čudesan pogodak Pašalića, teledirigirana u 90-3-0. Liznulo je gredu. 48. minuta. Fruk, opasan slobodnjak, jako lijepo izvedeno. Pašalić ušao u dribling, Pašalić i dalje. Banda, može on potegnuti da vidimo. Bandin udarac, hvata to Majkić. Kruži opet Rijeka oko istarske zone. Pašalić, dobra kombinacija sa Selahijem. Selahij u sredinu i obranio je Majkić.
Bio je na lopti Ivanović, a bio je tu i Majstorović koji se čini ipak kao spasitelj u ovoj situaciji. 57. minuta. Nagurali su se Riječani ispred Majkića. Velika je gužva unutar tih 11 metara. Pašalić. Pašalić, je li ovo Goda opet? Ovo je Goda još jednom. Bruno Goda, 4-0. I opet četvrti. Kakva priča za ljevoga beka Rijeke. Pašalić, čini mi se li je Selahi još jednom. Selahi u sredinu, Ivanović je strijelac. 5-0. Dosta sam pričao, preuzima Rujevica. A moram sada ipak ponešto i zaustiti jer Džuahra ide u sredinu, ovo je 6-0. Alen Grgić. Očekivali smo žestok obračun, treba priznati da nismo očekivali ovakvo razvaljivanje, ali Rijeka je servirala pola tuceta svom regionalnom rivalu i sa velikih 6-0 najavila ostatak sezone. Sjajan, sad sam tamo rekao, ovo je prvi put možda da nema ni riječ šta bi, kako bi opisao u našu igru danas, ovo je bilo blizu savršenstva. Ja čestitam svima koji su danas sudjelovali, stvarno su svi dali svoj obol. Bili smo energični, svježi, s obzirom da smo prije 2,5 dana igrali utakmicu. Stvarno kapa do poda svima i čestitke još jednom. Da, prije svega čestitke Rijeci i isprike našim navijačima. To je nekakav prvi komentar. Nisam ni slutio nakon onakvih prvi pola sata gdje smo kontrolirali stvari na terenu kroz posjed. Danas toliko može tajna greška slomiti mentalno, tako da smo do kraja utakmice izgledali užasno.